večeras kao i svake srijede, molit ćemo krunicu svetoga Josipa. Večeras posvećujemo, imamo jednu posebnu molbu. Molit ćemo za Roberta Čovića koji je teško nastradao. Josipe i sveta obitelji, molim te, priteci mu u pomoć. Vjerovanje vjerujem u Boga Oca Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Puncijom Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsno od mrtvi, uzašao na nebesa, sjedio s desna Boga Oca Svemogućega, od On će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinsko svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče sveti Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji neka nam umnoži vjeru. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče sveti Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji neka nam učvrsti ufanje. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče sveti Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji neka nam usavrši ljubav. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O mili, blagi, strpljivi i ponizni sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju djecu i budi nam uvijek dobar i vjeran Otac. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče sveti Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, kojeg si žarko volio. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče sveti Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, kojeg si žarko volio. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče sveti Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, kojeg si žarko volio. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče sveti Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, kojeg si žarko volio. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče sveti Bogorodice,
Djevičanski oče Isusa Krista, kojeg si žarko volio, zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, kojeg si žarko volio. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, kojeg si žarko volio. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, kojeg si žarko volio. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, kojeg si žarko volio. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Omili, blagi, strpljivi, ponizni, sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju djecu i budi nam uvijek dobar i vjeran Otac. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođ kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako je na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas, da od Tvoje primjer sveti živimo i u nebu vječnog blaženstva zadobimo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebe slušao i ljubio. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas, da od Boga primjeru svijetu živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobimo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas, da od Tvoje primjeru svijetu živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobimo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas, zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas, da po Tvoje primjeru svijetu živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobimo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas, da od Tvoje primjeru svijetu živimo
Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas, da po tome primjer svijetu živimo i u nebu vječnom blaženstvu zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas, da po tome primjeru svijetu živimo i u nebu vječnom blaženstvu zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas, zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas, da po tome primjeru svijetu živimo i u nebu vječnom blaženstvu zadobijemo. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Mili, blagi, strpljivi i ponizni sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju djecu i budi nam uvijek dobar i vjeran Otac. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Josipe pravedni, zaručnice svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio. Sveti Josipe, moli za nas, da po tome primjeru svijetu živimo i u nebu vječnom blaženstvu zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio. Zdravo Josipe pravedni, zaručnice svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio. Sveti Josipe, moli za nas, da po tome primjeru svijetu živimo i u nebu vječnom blaženstvu zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručnice svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio. Zdravo Josipe pravedni, zaručnice svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio. Sveti Josipe, moli za nas, da po tome primjeru svijetu živimo i u nebu vječnom blaženstvu zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručnice svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio. Sveti Josipe, moli za nas, da po tome primjeru svijetu živimo i u nebu vječnom blaženstvu zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručnice svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio. Zdravo Josipe pravedni, zaručnice svete Bogorodice,
Djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio. Zdravo Josipe pravedni, zaručnice svete Bogorodice, Djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio. Sveti Josipe, molim za nas, da u tvoje primjeru sveto živimo i u nebo vječno blaženstvo zaradimo. Zdravo Josipe pravedni, zaručnice svete Bogorodice, Djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O mili, blagi, strpljivi i ponizni sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju djecu i budi nam uvijek dobar i vjeran Otac. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako je na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Sveti Josipe, moli za nas, da u ovome primjeru svetu živimo i u nebu vječno blaženstvo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Sveti Josipe, moli za nas, da u ovome primjeru svijetu živimo i u nebu vječno blaženstvo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Sveti Josipe, moli za nas, Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Sveti Josipe, moli za nas, da u ovome primjeru svijetu živimo i u nebu vječno blaženstvo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Sveti Josipe, moli za nas, da u ovome primjeru svijetu živimo i u nebu vječno blaženstvo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Sveti Josipe, zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Sveti Josipe, moli za nas, a u ovome primjeru svijetu živimo i u nebu vječno blaženstvo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Sveti Josipe, moli za nas, da u ovome primjeru svijetu živimo i u nebu vječno
Zdravo, Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Sveti Josipe, moli za nas, da u tvojem primjeru svijetu živimo i u nebu budemo važni. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku. Blagi, strpljivi i ponizni sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju djecu i budi nam uvijek dobar i vjeran otac. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Josipe pravedni, zaručnice svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je uzate bio kada si umirao. Zdravo Josipe pravedni, zaručnice svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je uzate bio kada si umirao. Zdravo Josipe pravedni, zaručnice svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je uzate bio kada si umirao. Zdravo Josipe pravedni, zaručnice svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je uzate bio kada si umirao. Zdravo Josipe pravedni, zaručnice svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je uzate bio kada si umirao. Zdravo Josipe pravedni, zaručnice svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je uzate bio kada si umirao. Zdravo Josipe pravedni, zaručnice svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je uzate bio kada si umirao. Zdravo Josipe pravedni, zaručnice svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je uzate bio kada si umirao. Zdravo Josipe pravedni, zaručnice svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je uzate bio kada si umirao. Zdravo Josipe pravedni, zaručnice svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je uzate bio kada si umirao. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O mili,
blagi, strpljivi i ponizni sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju djecu i budi nam uvijek dobar i vjeran otac. Sveti Josipe, koji si pun Božje milosti, spasitelj se odmarao na tvojim rukama i rastao po tvojim pogledom. Blagoslovljen ti među svim ljudima i Isus, božansko dijete, tvoje djevičanske supruge, neka bude uvijek blagoslovljen. Sveti Josipe, tebi je bilo dano da budeš otac Sinu Božjemu. Moli za nas i našu obitelj, moli za naše brige, za naše zdravlje, za naš posao. Molim te posebno, prigrli onu djecu koja nemaju oca. Budi im ti potpora i utjeha svakoga trena. Hvala ti, slava. Letanije svetoga Josipa. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, Sine otkupitelju svijeta Bože, duše sveti Bože, svetu trojstvo jedan Bože, sveta Mario, sveti Josipe, slavni porode Davidov, svjetlosti patrijarha, zaručniče Bogorodice, stiljivi čuvaru djevice, hranitelju Sina Božjega, brižni branitelju Kristov, glavaru slavne obitelji, Josipe pravedni, Josipe prečisti, Josipe premudri, Josipe jaki, Josipe poslušni, Josipe vjerni, ogledalo strpljivosti, ljubitelju siromaštva, uzore radnika, uresu domaćega života, čuvaru djevica, potporo obitelji, utjeho bijednih, ufanje bolesnih, zaštitniče umirućih, strah zlih duhova, pokrovitelju svete crkve, zaštitniče Hrvatske, jaganče Boži koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Boži koji oduzimaš grijehe svijeta, jaganče Boži koji oduzimaš grijehe svijeta, postavio ga je gospodaren doma svojega i poglavarom svega imanja svojega. Pomolimo se. Bože, koji si sa neiskazanom providnosti udostojao izabrati blaženoga Josipa za zaručnika presvjetoj svojoj majci, daj, molimo, da koga kao pokrovitelja častimo na zemlji, zavrijedimo imati zagovornikom na nebu, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga.
Kriste, Ty si nám života. Chvála Ty, chvála Kriste, što si nám došao. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Danas, draga braćo i sestre, i mi sa Papom Franjom i katolicima svega svijeta razmišljajmo o Svetome Josipu kao pokrovitelju naše svete katoličke crkve, da bi i mi kao sveti Josip surađivali sa Božjom milošću, čak i onda kada neće uvijek sve moći kao čovjek razumjeti i shvatiti, ali ću duboko znati u duši i srcu da to Bog želi od mene, od moga života, moga naroda, moje obitelji, moje crkve, da bi mogli kao sveti Josip osluškivati Božji glas u svome srcu i u svojoj duši. Tražimo, i ja i ti, jer smo zemaljski ljudi, na grijeh skloni, i ja i ti, tražimo, draga braćo i sestre, u ovoj našoj zajedničkoj svetoj misiji, dar Božjega smilovanja i oproštenja za moju i tvoju buntovnost i sve naše tvrdoglavosti. Pokajmo se. Ispovjedam se i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu našemu. Neka i nama sada dobri Bog oprosti naše grijehe i neka nas on Bog milosrđa i ljubavi privede u život vječni. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Bože, rekao si da boraviš u pravednu i iskrenu srcu. Daj da i mi budemo takvi da se trajno nastaniš i u nama. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vjekova. Čitanje knjige Postanka. Kad je izminulo 40 dana, Noa otvori prozor što ga je načinio na korablji. Ispusti gavrana, a gavran sve jednako odletješe i doletješe, dok se vode sa zemlje nisu isušile. Zatim ispusti golubicu, da vidi je li voda nestala sa zemlje. Ali golubica ne nađe uporišta nogama, te se vrati k njemu u korablju. Jer voda još pokrivaše svu površinu zemaljsku. On pruži ruku, uhvati golubicu, te je unese k sebi u korablju. Počeka još 7 dana, pa opet pusti golubicu iz korablje. Pod večer golubica se vrati k njemu i gle, u kljunu joj svjež maslinov list. Tako je Noa doznao da su opale vode sa zemlje. Još počeka sedam dana, pa opet pusti golubicu. Više mu se nije vratila. 601. godine Noina života
prvoga mjeseca, prvoga dana u mjesecu, uzmakoše vode sa zemlje. Noa skine pokrov s korablje i pogleda. Pojavila se površina. I podiže Noa žrtveni Gospodinu. Uze od svih čistih životinja i od svih čistih ptica i prinese na žrtveniku žrtve paljenice. Gospodin omirisa miris ugodni pa reče u sebi. Nikada više neću zemlju u propast strovaliti zbog čovjeka, ta čovječje su misli opake od njegova početka. Niti ću ikada više uništiti sva živa stvorenja kako sam učinio. Sve dok zemlje bude, sjetve, žetve, studeni, vrućine, ljeta, zime, dana, noći, nikada nestati neće. Riječ je Gospodnja. Tebi ću, Gospodine, prinijeti žrtve zahvalne. Tebi ću, Gospodine, prenijeti žrtve zahvalne. Što da uzvratim Gospodinu za sve što mi je učinio? Uzet ću čašu spasenja i zazvati ime Gospodnje. Tebi ću, Gospodine, prenijeti žrtve zahvalne. Izvršit ću, Gospodine, zavjete svoje pred svim pukom njegovim. Dragocjena je u očima Gospodnjim smrt pobožnika njegovih. Tebi ću, Gospodine, prenijeti žrtve zahvalne. Izvršit ću, Gospodine, zavjete svoje pred svim pukom njegovim. U predvorima doma Gospodnjega, posred tebe, Jeruzaleme. Tebi ću, Gospodine, prenijeti žrtve zahvalne. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: prijeđimo prijeko. Oni otpuste mnoštvo i povezu Isusa kako već bijaše u lađi, a pratile su ga i druge lađe. Na jednom nasta žestoka oluja, na lađu navale valovi, te su je već gotovo napunili, a on na krmi spavaše na uzglavku. Probude ga i kažu mu: učitelju, zar ne mariš što ginemo? On se probudi, zapreti vjetru i moru, utihni, umukni i smiri se vjetar, i nasta velika utiha. Tada im reče: što ste bojažljivi, kako nemate vjere? Oni se silno prestrašiše, pa se zapitkivahu: tko li je ovaj da mu se i vjetar i more pokoravaju? Riječ Gospodnja. Izvolite sjesti. Ovih dana, draga braćo i sestre, slušamo prvo čitanje iz knjige Postanka o Noji i Noinoj lađi ili korablji, o potrebi i želji svakoga čovjeka i stvorenja da se spasi. Zato je život naša plovidba, krhki čamac našega života plovi i sami znamo kao vjernici prema obalama vječnosti. Tamo je naš cilj, naš mir i naš Bog.
svaki čovjek, pa i ja i ti ovdje u Nagoldu i našoj zajednici, svaki čovjek na ovoj zemaljskoj kugli, brate i sestro, putuje nemirnim morem. Nema neba bez oluja, nema mora bez valova. Da, život je veslanje kroz valove i oluje, nevolje i patnje. I dragi brate i sestro, doista na ovoj zemlji nema čovjeka bez brige, nema čovjeka bez patnje, ako takav i postoji, taj onda nije čovjek. To su nekada, možda kod mene i kod tebe, naše tjelesne patnje, razne bolesti, neuspjesi, siromaštvo, katkada moje i tvoje duševne i duhovne nepravde, zli duhovi, nažalost i zli ljudi, pa moje i tvoje brate i sestro, vlastite ludosti, slabosti, napasti i grijesi. Nama se često čini da je nebo previše crno, da je more olujno, a lađa moja i tvoja odviše slaba i u mojim i u tvojim slabim rukama. Mnogi i mnogo puta u trenucima oluja, u danima patnje misle i govore da je Gospodin zaboravio lađu i more. Mnogi i mnogo puta misle da je Krist zaspao. Zahvate ih panika i malodušnost kad nevolje pokucaju i nesreće na moja i tvoja vrata, kad treba nekada gutati onu gorku i slanu vodu. Ima jedna kratka mala priča da je brod bio pun iznemoglih putnika, dok su valovi nemilosrdno poigravali njihovim životima. Sve ih je obuzela panika i očajanje. I dok su svi izgubili nadu i živce, dječak je jedan mirno spavao. Zar možeš tako miran spavati dok svi čekaju smrt? Pitali su ga putnici. Zašto bih se bojao? Odgovorio je dječak, dok moj otac upravlja lađom. Bio je to sin kapetana broda. On je imao potpuno povjerenje u očevu ruku i očevu vještinu. Ništa ga nije plašilo. Tako, ako ja to prihvatim kao vjernik i vjernica, brate i sestro, također i brodom našega života upravlja kapetan Bog. Zato nikada ne bi smjeli zaboraviti Gospodin Bog, beskrajno mudri, beskrajno jaki, upravlja morem i lađom, vjetrovima i olujama, svim događajima u mome i tvome životu. I zašto bih se onda bojao? Međutim, kako često i ja kao svećenik i ti kao brat i sestra zaslužimo Kristov ukor. Zašto se toliko strašite kako nemate vjere? Kroz oluje života i ja i ti moramo proći. Nema života, to svatko od nas zna, dragi moji vjernici, nema života bez nevolja i poteškoća, nema mora bez valova. Zato moramo imati jaku vjeru, povjerenje u Oca, On će umiriti vjetar i more i u vječnu luku mira dovesti lađu moga i tvoga života. Isusov ukor učenicima što nemaju dovoljno vjere tiče se u prvom redu one vjere koja je prešla u povjerenje, pouzdanje u Isusa kao Boga koji spašava. I zato sudbinom čovjeka, moga i tvoga života, upravlja Gospodin Bog. Bog upravlja sudbinom svijeta, sudbinom čovjeka i lađom našega života. Manje straha, više vjere, više molitve. Ne treba ispitivati Boga kako upravlja. Ako želimo i ja i ti, brate i sestro, prije svega ispitajmo sebe. Bez bilo kojega suda, ja sam sebe, svoj život i svoje srce, kako plovimo,
kako živimo, kako i koliko vjerujemo. Neka je oluja strašna, neka je more poludjelo, ne bi smjeli gubiti ni vjeru, ni pouzdanje u Gospodina i njegovu ruku. Zbog toga, kao ovaj vapaj učenica, učenika u Elađi, zašto ne mariš što ginemo? To je jedna, po našoj tradiciji, strelovita molitvica. Također i našu dušu nekada često lome i kidaju slične oluje. Nas zna oluja napasti, dotjerati do ruba propasti, propasti braka, obitelji, djeteta, prijateljstva i naših životnih odnosa. I treba, kada negdje osjetiš u životu da je na neki način zagustilo, da ti je kao čovjeku sve stalo, da kao čovjek više ne znaš na koju se stranu okrenuti, tada bi trebali, jer jesmo nekada bojažljivi, to je naša ljudska odlika, da smo bojažljivi, nama je to nekad teško priznati, ali treba si priznati i u tom priznanju tražiti očajanje i vjeru kao ovi učenici, Gospodine, pomozi nam. I zato se u našoj tradiciji, pogotovo u našem hrvatskom katoličkom puku i narodu, moli kroz takozvane strelovite ili brze molitvice. Kad možda više moj i tvoj mozak stane, tada možemo izgovoriti samo one dvije, tri riječi koje nosimo u srcu i duši. Na primjer, sve na veću slavu Božju, moj Isus, moje milosrđe, slatko srce Isusa moga, daj da te sve više to ljubim. Slatko srce Marino, pomozi mi, utješi me, presveto srce Isusovo, smiluj mi se, daj mi snage, ili već neke druge molitve koje znate možda od svojih baka, možda ono u životu što si negdje čuo ili naučio, da bi u tom vapaju doista mogli naći utjehu, da bi kao ovi učenici u ovoj lađi imali snage i potrebe njegovu ruku osjetiti i biti svjesni i uvijek zato moliti i znati da je On s nama, da nas nikada kao Bog ljubavi i milosrđa neće ostaviti. Amen. Pomolimo se. Otvori oči naših duša, Gospodine, da vide ljepotu kršćanskog poziva. Molimo te. Ne daj, Gospodine, da se zemlja pustoši zbog naših grijeha. Molimo te. Daj, Gospodine, da budemo dobri slušatelji Tvoje riječi. Molimo te. Prosvijetli, Gospodine, naše mlade, da odaberu pravo zanimanje u kojem će biti zadovoljni i korisni ljudima. Molimo te. Primi sada, milosrdni nebeski Bože, sve naše prošnje potrebe i vapaje po svome Sinu Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Thank you.
Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Stama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Primi, Gospodine, molitve i prinose svojih vjernika, da po ovoj svetoj službi pređemo u nebesku slavu po Kristu, Gospodinu našemu. Gospodin s vama, gore srca, hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine sveti Oče, svemogući i vječni Bože. Ti si u svojoj dobroti čovjeka sazdao, te ga pravedno osuđena u svojoj ljubavi spasio po Kristu našem Gospodinu. I stoga, s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom, pjesmu Tvoje slave i mi Ti sada govorimo bez prestanka. Svet, svet, svet. Osana u visini. Osana u visini. U istinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti, Tebe zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, On uze kruh, Tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim, govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze i kalež, Tebi zahvali i dade učenicima svojim, govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalih spasenja i smjerno Te molimo da i nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Tvoj Duh Sveti sabere ujedno. Spomeni se, Gospodine, i crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Gebhardom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća, naših pokojnih vjernika Josipa i Tune, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, sada se ovdje smiluj i nama sabranima, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim apostolima, sa svetim Josipom, njezinim zaručnikom i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava
u sve vijeke vjekova. I ti sada moli zagovor svetoga Josipa za sebe, naš narod ovdje, svoju kuću i obitelj, da bi kao i sveti Josip, koji je bio u tolikim iskušenjima, kad nije znao kao čovjek na neka važna pitanja odgovoriti pred tolike šokove i zbunjenosti u njegovu životu, i tad je sve što je imao stavljao u dar Božje providnosti, tad je predao svoje kormilo gospodinu Bogu, stvoritelju. I ti sada, dragi brate i sestro, kao čovjek i vjernik, moli za milost da kormilo lađe svoga života na moru tvoga života, kormilo tvoga braka, kormilo svega onoga što je tebi u životu važno, da predaš gospodinu Bogu, da kormilari vodi tebe i tvoju kuću i naš narod putem zemaljskoga i vječnoga spasenja. Otče naš, ti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas od zla. Izbavi nas, molimo gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane i naše obitelji, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu i dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. I mi te večeras ovdje sabrani ponizno molimo, smiluj nam se. Vidi vjeru svoje svete crkve i nju se beri u jedno, kako je volja tvoja, ti koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda sa svima vama. Evo jaganjca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Život vječni. Amen. Thank you.
Danas je nakana svete mise bila, braćo i sestre, za djecu, za pokojnoga Josipa i pokojnoga Tunu Gavrića i na jednu osobnu nakanu. Pred nama stoje tri dana, četvrtak, petak i subota, blagoslovi obitelji i kuća u zajednici Freudenstadt, a mi se vidimo ovdje uz Božju pomoć 22. nedjelja po običaju u 11:30 prije podne. Pomolimo se. Svemogući Bože, daj da i mi uberemo plodove spasenja kojima su ova sveta tajstva, obećanje i zalog po Kristu, Gospodinu našemu. Gospodin s vama, neka vas blagoslovi, čuva dobri Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Pođimo u miru.